Čuvajte snagu ostale sami. Imamo snage. Imamo i volja. 32, 36, možete i ovo. Navijate. Godina. Činjenica je da uvjeti u kojima radimo i uvjeti koje pružamo djeci nisu zadovoljavajući, a danas smo ovdje prvenstveno iz jednog razloga, zato što se danas ovdje u zgradi Sabora odvija drugo čitanje zakona o izmjenama i dopunama zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju. Mi sa tim zakonom nismo zadovoljni. On je 6 puta mijenjan, međutim svaka promjena nije donijela ono što smo zapravo zahtijevali kao struka. 22 znanstvenika, sve sekcije stručnih suradnika u Republici Hrvatskoj, dakle pedagozi, psiholozi, medicinske sestre, svi ljudi stručni koji rade u dječjim vrtićima, izjasnili su se svojim otvorenim pismima kroz prethodnih 2 mjeseca kako ovakve izmjene zakona zapravo čine dodatnu štetu, produbljuju diskriminaciju i rade nešto što nije dobro za našu djecu. S obzirom da nismo mogli postići ništa dogovorno, da je Ministarstvo znanosti i obrazovanja kao predlagatelj toga zakona zanemarilo naše zahtjeve, zamolbe, naše sugestije, mi smo danas ovdje i ostaćemo cijeli dan ovdje i čekat ćemo da vidimo kako će se rasplesti čitanje drugog zakona i ponavljat ćemo ovo koliko god bude trebalo. Ne samo ovdje, nego i u 5 ostalih hrvatskih gradova, u Osijeku, Rijeci, Puli, Čakovcu.